Novaca nemamo da popravljamo baš stvari. Nisu navikli plaćati karte, a novac je potreban. Tužno, jadi bjeda, moramo biti u mraku. Mladi trebaju više volontirati. Ja samo želim tematske večeri. Ali do duše, neki ne znaju kome se trebaju javiti. Ja bih samo rekao da je program jako dobar i da se nadamo da će ga se što više uspjeti provesti. Mladi u centru. Dragi slušatelji, lijep pozdrav. Moje ime je Darija Rendulić, a vi slušate emisiju Mladi u centru. Emisiju će predstaviti naša prva sugovornica Aleksandra Podrebarac, predsjednica udruge Carpe Diem, koja je osmislila koncept emisije. Alex, dobrodošla. Za početak reci nam zašto Mladi u centru. Bog, Darija. Zašto Mladi u centru? Pa zato jer mislim da trebaju biti u centru, bar ove iz pozicije mog posla i onim čim se bavim u životu, ali općenito mislim da da im se treba posvetiti malo više i da ih treba staviti onako možda ne u centar, ali u fokus. Ali naime, evo da prvo malo da kažemo par rečenica čisto u emisiji. Dakle, negdje prošle godine, odnosno prije jednu godinu i pol smo mi tako razmišljali kako bi bilo lijepo napraviti jednu emisiju koja bi išla na radiju, gdje bi mladi možda mogli čuti malo više neću reći problemima mladih, nego pitanjima mladih. Znači, emisija je zamišljena čisto znači, da se svaki put obrađuje nekakva tema iz života mladih koji njih zanima. Sam naziv emisije je posuđen od Mreže mladih Hrvatske, koji su prije jedno 7-8 godina izdali brošuru koja se zove Mladi u centru. I brošura se u stvari bavila, odnosno to je bilo jedno istraživanje, bavila se tematikom prostora djelovanja za mlade, odnosno centara za mlade. Pa nama se učinila tako zgodna ta formulacija Mladi u centru, jer ćemo dosta pričati znači o aktivnostima koje se nude u Centru za mlade u Grabriku, naravno i na ostalim mjestima koji su, gdje se mladi okupljaju i gdje mogu korisno provoditi ili kvalitetno provoditi svoje slobodno vrijeme. A s druge strane, opet ono što sam na početku rekla, znači staviti ih u fokus i malo više raspravljati o njihovim potrebama, njihovim željama i načinima na koji oni mogu djelovati, znači na sve svoje probleme, potrebe, izazove i tako dalje. Alex, spomenula si Centar za mlade, pa možda samo da uputiš naše slušatelje koji bi se htjeli aktivirati, a još nisu upoznati, gdje vas mogu naći i koje informacije kod vas mogu dobiti? Pa evo, za sve oni koji još ne znaju, Centar za mlade u Grabriku nalazi se u Grabriku, u ulici Maksimilijana Vrhovca broj 13. To, vjerovatno većina Karlovčana, odnosno manje više svi znaju gdje je Komel, pa na toj terasi, na sredini terasi je prostor Centra za mlade, ali isto tako i info centra za mlade i volonterskog centra. Prema tome kod nas mogu dobiti sve potrebne informacije. Mogu podijeliti ideje ako imaju, mogu nas tražiti za pomoć da im pomognemo u organizaciji nečega. Dakle, ono, apsolutno, sva podrška je tamo. Još bih samo rekla da je Centar za mlade otvoren radnim danom od 9 ujutro do 10 navečer, tako da u biti cijeli dan u svako doba se može doći. Dragi slušatelji, tema naše prve emisije je Gradski program za mlade i s nama u studiju je Pero Desović, voditelj projekta Tko i kako do Gradskog programa za mlade. Pero, dobrodošao. Moje prvo pitanje je da vrlo kratko i koncizno pojasniš što je to zapravo Gradski program za mlade i tko su uopće mladi? Evo, mladi su osobe od 15 do 29 godina života, kako je definirano zakonom o mladima, i u principu oni su dosta heterogena skupina. Imamo srednjoškolce, studente, zaposlene i nezaposlene, i samim time Gradski program za mlade, odnosno strategija za mlade, je usmjerena prema njima. Gradski program za mlade je strategija grada Karlovca prema mladima, u kojima se definiraju sva pitanja od interesa za mlade. Znači, od zaposlenja, stanovanja, obrazovanja, aktivizma, civilnog društva, kulture i drugih nekih područja. Reci nam, zašto je važan Gradski program za mlade? Odnosno, ako se stavimo u perspektivu jednog srednjoškolca ili studenta koji živi u Karlovcu, zašto bi se on uopće trebao zanimati ili baviti nekom strategijom koju donosi grad? Jer to zvuči zapravo dosta formalno i institucionalno. Dakle, ako možeš to spustiti na onu zapravo jednostavnu razinu na koju svi razumijemo, zašto bi to zanimalo mlade?
Pa upravo zbog toga što se bavi svim područjima od interesa za mlade i realno to je strategija prema kojoj bi grad trebao sljedeće 4 godine funkcionirati i prema kojoj bi trebao definirati, znači, od proračuna do aktivnosti kojima se bavi i naposljetku i institucije tipa škole, zavod za zapošljavanje i slično, znači sve nekakve institucije koje se bave mladima bi trebale definirano raditi prema tome. Također važno je zbog udruga civilnog društva koje pišu projekte, bave se mladima, bave se različitim područjima mladih i ovim na neki način možemo reći okvir unutar kojeg mogu djelovati, je li gradski program rađen prema nekakvim određenim potrebama mladih. I sad da se vratim na ovu najnižu razinu, odnosno zašto bi neku mladu osobu to trebalo interesirati, baš zbog toga što može vidjeti koji su neki problemi i može se sama aktivirati i pokušati rješavati te probleme, a opet ukoliko se ti problemi ne rješavaju, može reći, gledajte, u gradskom programu za mlade piše to, to i to i mislimo da bi se to trebalo rješavati. To je neki bit. Da je to da je napisano na papiru što se želi napraviti prema mladima u gradu i da se može to i onda provoditi. A reci nam kako zapravo izgleda taj proces stvaranja gradske strategije i da li je on inkluzivnog tipa u odnosu prema mladima? Znači, da li su mladi mogli biti uključeni i da li su bili uključeni u cijeli taj proces? Koje su neke, znači, faze koje su se odvijele? Proces je inkluzivnog tipa i prvenstveno sve izrada svih gradskih strategija i državnih i politika općenito bi trebala biti tog tipa. Da ako imamo ciljenu skupinu kojom se bavimo, ako imamo gradski program za mlade, koji je strategija prema mladima, normalno je da se onda propituju mladi i da mladi sudjeluju u kreiranju te strategije. Tako i kod ove strategije kao i prošle, provedeno je istraživanje o potrebama mladih, gdje je anketirano preko 300 mladih osoba da bi se vidjelo njihovo mišljenje o različitim područjima za mlade. Također rađeni su intervjui sa i mladima i osobama koje rade s mladima i fokus grupe, da bi u principu se dobio što širi dojam o tome kako je biti mlada osoba u Karlovcu, koje su dobre i loše strane i da bi se prema tome moglo kasnije raditi prema strategiji. A strategija se radila na način da nakon što se napravilo istraživanje, bilo je 5 radionica na kojima smo imali različita definirana poglavlja, odnosno teme, i tu su baš mlade osobe sjele zajedno sa stol, recimo to figurativno, sa osobama koje rade s mladima, sa osobama iz gradske uprave i sa osobama iz institucija. Oni su svi zajedno radili na analizi tih problema i načinima kako ih riješiti. I to je onda putem osoba koje su bile zadužene, odnosno voditelji radionica. Voditelji radionica su posložili to u jedan nacrt prijedlog gradskog programa za mlade koji je trenutačno sada na javnoj raspravi. I poslije te javne rasprave bi zapravo trebali dobiti konkretan dokument koji će ići na glasanje gradskom vijeću. I nakon toga ćemo imati gradski program za mlade od 2015. do 2018. koji će biti na neki način definiranje gradske politike prema mladima. Ukratko. A htjela bih da možda još pojasnimo jednu stvar, spomenuo si i grad i donositelje odluka i udruge i mlade, pa možda samo da, dakle, preciziramo gradski program za mlade, dakle, koje sve aktere on obuhvaća, naravno osim mladih za koje je i napisan, dakle, jer si spominjao i udruge i vlast, pa da možda ne bi zapravo došlo do zabune. Pa da, osim mladih osoba, tu imamo prvenstveno udruge civilnog društva, odnosno udruge mladih i za mlade, unutar kojih imate ljude koji su ili mladi ili koji rade sa mladima, i mlade su osobe i odrasle, ali koji rade sa mladima. To je neki prvi dio. Drugi dio su naravno institucije, na primjer Zavod za zapošljavanje, Centar za socijalnu skrb,
osnovne srednje škole i slično, veleučilište, koje na neki način imaju doticaj sa mladima, ali nisu uključene na ovoj nekakvoj neformalnoj razini kao što je unutar civilnog društva. I na posljedku imate gradsku upravu u kojoj imate opet osobe koje se bave nekim područjem, na primjer stanovanjem, socijalom itd. koje kroz svoj posao se bave mladima. I onda je upravo cilj sve njih staviti u jednu prostoriju da raspravljaju o nekom problemu. Rekao si malo prije da je nacrt gradskog programa za mlade zapravo rezultat 5 radionica na kojima su mladi i donositelji odluka zajednički raspravljali o nekim problemima i načinima njihova rješavanja. Pa zapravo možda da ukratko našim slušateljima opišeš kako su funkcionirale te radionice kada su, i sam si rekao, za istim stolom sjedili donositelji odluka i mladi. Radionice su baš bile na osnovu strukturiranog dijaloga, a strukturirani dijalog je zapravo upravo to, spajanje mladih i osoba koje odlučuju o mladima u jedan zajednički prostor. Znači, figurativno može biti to javni prostor ili baš prostor gdje se zajedno nađu i na sastanku su i zapravo raspravljaju o nekim područjima od interesa mladih. I te radionice su bile koncipirane da su bile cjelodnevne i da su radili na primjer temi zaposlenosti, odnosno nezaposlenosti i stambenoj politici, znači nekim egzistencijalnim pitanjima mladih, i pokušali su na neki način vidjeti koji su to problemi iz različitih perspektiva koje muče mlade u području primjerice stanovanja, i onda su pokušali dati odgovore na pitanja kroz konkretne mjere i zadatke koje bi gradska uprava i partneri trebali raditi da se to poboljša. To je neka osnova tih radionica. Iz tog se onda napravio nacrt, odnosno prijedlog što bi grad trebao raditi zajedno sa svojim partnerima da se ti problemi poboljšaju. I Pero, za kraj, znam da je ovo jako široko pitanje, ali samo da se dotaknemo koja su zapravo to neka bitna poglavlja gradskog programa za mlade i koji su njihovi ciljevi. Onako, dakle, vrlo koncizno ovoga, nećemo ulaziti u preveliku dubinu. Ok, već sam spomenuo zapošljavanje i stambenu politiku. Onda jedno od poglavlja su socijalna politika i zdravlje mladih, odnosno reproduktivno zdravlje mladih i baš borba protiv različitih oblika ovisnosti. Nadalje imate poglavlje aktivizam i slobodno vrijeme mladih, odnosno kako definirati rad udruga mladih u Karlovcu. Nadalje imamo sport i slobodno vrijeme, odnosno kulturu mladih. I sljedeća kategorija su zapravo informiranje i obrazovanje mladih. Naravno, unutar toga postoji jako puno ciljeva i mjera koje najjednostavnije vidjeti na internetskoj stranici grada Karlovca, gdje je i nacrt samog gradskog programa koji je trenutačno na javnoj raspravi do 28.11. I Pero, za kraj, evo ga, možda samo da ukratko našim slušateljima objasni što se sve događa za vrijeme javne rasprave i koja je onda sljedeća faza. Dakle, kada završi javna rasprava i zapravo kada već bude određen dokument sa određenim kritikama, dakle, što se onda događa? Evo, bit javne rasprave je baš to, da se u javnosti raspravi, odnosno pročita taj dokument. I znači, postoji na web stranici grada Karlovca i na web stranici Centra za mlade Grabrik, postoji nacrt gradskog programa za mlade kao i formular za komentiranje, a bit toga je da se dokument još jedan put pročita i da se daju svi prijedlozi, kritike, dobre i loše strane od strane cjelokupne javnosti, kako bi se što bolje još jedan put taj dokument, kako bi se reklo, revidirao. Znači, bit je upravo u tome da se taj dokument još jedan put analizira od strane javnosti i da se možda revidiraju i procijene neki dijelovi koji bi se mogli napraviti bolje, ili ako postoje još neki prijedlozi koji se nisu obuhvatili ovim gradskim programom, to se onda još jedan put može uvrstiti prije nego što ide na raspravu u gradsko vijeće. I kada je na raspravi u gradskom vijeću, onda se ono može izglasati ili ne izglasati, i samim time kada se taj dokument izglasa, postaje važeći i kreće njegova provedba.
Pero, hvala ti što si bio gost u našoj emisiji i što si nam tako iscrpno predstavio program za mlade. Dragi slušatelji, ovo je bila emisija Mladi u centru koju možete slušati i iduće nedjelje u istom terminu, kada ćemo govoriti o jednom izuzetno uspješnom projektu u Karlovcu, a to je Kabina. Lijep pozdrav! Mladi u centru i Trend Radio.